godina, kaže, on je u tim svim sigurnosnim provjerama prošao, sve je u redu. Da li vi smatrate da se može vjerovati, da li je proces na koji se radi dobar, da mislite da u tom cijelom sustavu treba nešto mijenjati? Pa ja osobno nisam upoznat kako se vrše te sigurnosne provjere u tom kontekstu, ali kad vam pojedinci kao što gospodin Turudić prolaze u više navrata sigurnosne provjere, a da su u međuvremenu bili sa osumnjičenicima, sa osobama koje su izvan granica zakona, vozali se s njima po noći u njihovim automobilima i razgovarali o nogometu, tada je to možda najbolji znak da treba postrožiti ove sigurnosne provjere kako bi stvarno najbolji od najboljih uspjeli ih proći.